Već mjesec dana utjekuje energetska obnova graditeljsko-geodetske škole u Osijeku. Ovaj objekt nije obnavljan više od 40 godina te je prokišnjavao, a trošna stolarija je propuštala zrak pa je unatoč režijskim troškovima od 100.000 kuna u najhladnijim zimskim mjesecima u učionicama bilo toliko hladno da se jakne nisu skidale. U okviru energetske obnove mijenjaju se stolarija, ovojnice i drugi elementi, a ušteda u toplinskoj energiji mogla bi se penjati do 85%, dok će smanjenje emisije ugljikovog dioksida iznositi 75%. Samim tim objekt će prijeći iz energetskog razreda E u B. Obnova škole vrijedna je 10 milijuna kuna, 60% povučeno je iz EU fondova, a 40% iz županijskog proračuna i ministarstava. Ova škola jedan je od 19 obrazovnih objekata diljem županije na kojima je u tijeku slična obnova, a već su u pripremi 24 nova projekta koja će obuhvaćati razne ustanove, među njima i dom za starije u Osijeku. Zbog radova nastava će u graditeljsko-geodetskoj školi početi s odgodom od tjedan dana. Od ponedjeljka s početkom nove školske godine u osječkim osnovnim školama kreće i nov model produženog boravka. Vremenski okvir je od 7 do 17 sati, a praksa će pokazati hoće li od škole do škole biti nekih izmjena, što je prepušteno ravnateljima na odluku. Zahvaljujući ovom modelu, 40 učiteljica razredne nastave dobit će stalni posao na puno radno vrijeme. Prije uvođenja modela provedena je anketa među roditeljima, a konačna cijena sudjelovanja roditelja bit će 100 kuna plus trošak obroka koji su i do sad plaćali. Zanimanje je iskazao povećan broj roditelja, tako da će od ove školske godine biti 7 skupina više. Promjena se odnosi i na uzrast djece, jer uz dosadašnje učenike prvih i drugih razreda, sada će u produženom boravku moći ostajati i djeca trećih, te čak i četvrtih razreda. Domaća hrana za domaće ljude naziv je projekta kojeg zajednički provode Osječka i Pečuška tržnica. Kako samo ime sugerira, osnovni cilj projekta promovirati proizvođače domaće hrane, ali i ukazati na svjetski problem bacanja hrane, unatoč činjenici da svaki 10. stanovnik kugle zemaljske nema dnevni topli obrok. Prošlog vikenda nekoliko proizvođača s Osječke tržnice predstavilo je svoje proizvode u Pečuhu, a sada su Mađari uzvratili posjet. I osječkim kupcima ponudili med, pekarske proizvode, kozji sir i suhomesnate proizvode od svinje mandulice, autohtone mađarske pasmine. Ovom prilikom voditelji projekta pozvali su građane da ako imaju viškova hrane koja je zdravstveno ispravna, istu ne bacaju, već da se obrate tržnici koja će ju transferirati osječkoj pučkoj kuhinji. U vukovarskom naselju Olajnica otvoren je park za pse, a drugi je to park te vrste na području Vukovara, no i cijele Vukovarsko-srijemske županije. Grad Vukovar u izgradnju parka za pse uložio je 117.000 kuna, a radove je izvela gradska tvrtka Komunalac. Park za pse nalazi se u šetnicu u neposrednoj blizini rijeke Vuke. Postavljena je zaštitna ograda, saniran je pristupni nogostup, a u samom parku su postavljene klupe, kante za otpad, sprave za igru pasa, ukrasne reklame te obavijesne ploče. Po prvi puta u klubskoj povijesti rukometaši Našičkog Neksa u službenom su natjecateljskom susretu pobijedili višestrukog hrvatskog prvaka Zagreb PPD. Nakon kontinuiranih pretrpljenih poraza na domaćoj i međunarodnoj sceni, Našičanima je uspjelo nadjačati Zagrebaše u susretu prvog kola novog izdanja regionalne SEHA lige rezultatom 23:22. Pred oko 1500 gledatelja u ispunjenoj dvorani Našičke osnovne škole Kralja Tomislava, domaćini su tijekom prvog poluvremena u nekoliko navrata imali prednost od 5 pogodaka da bi se na odmor otišlo s omjerom 13:9. I u nastavku su Našičani vodili, najviše sa 6 pogodaka razlike. Svejedno se ušlo u dramatičnu završnicu kada su se gosti primakli samo na pogodak zaostatka, ali Našičani su ipak uspjeli sačuvati pobjedničku prednost. Kod domaćih najefikasniji su bili Vozap s 8, Špišić 6 i Buvinić sa 4 pogodka. Vikend počinje vrlo promjenjivim i nestabilnim vremenom. U većini predjela bit će povremene kiše i grmljavinskih pljuskova, koji lokalno mogu biti izraženi te praćeni obilnim oborinama. Najviše sunčanih razdoblja i najmanje oborina očekuje se na jugu zemlje, a prije podne će i u Slavoniji biti djelomice sunčano i uglavnom suho. Na kopnu će zapuhati umjeren sjeverozapadni vjetar, u Slavoniji će biti i umjerenog sjeveroistočnjaka. Jutarnje temperature zraka u kopnenim predjelima od 13 do 18, a najviše dnevne u većini kopnenih predjela bit će osjetno niže nego prethodnih dana. Između 17 u gorskim i 23 Celzijeva stupnja u nizinskim predjelima, u Slavoniji će biti osjetno toplije od 26 do 30 Celzijevih stupnjeva.